Danas je 15. travnja 2023. U pravoslavlju danas je Velika subota, dan tišine. Dan kad je Isus u grobu, prema pismima. Ali naš Isus znamo da je živ. Mi samo prolazimo one iste stepenice koje su prolazili apostoli, njegovi učenici, najbliži. Svi oni koji su i vjerovali i nisu vjerovali, kao Toma nevjerni. Kao Petar koji se zaklinjao da će, ako treba, i u smrt poći za Isusom. I da mu ne treba prati noge i lice. Znamo kako je završio kad se suočio sa pijetlom 3 puta. Znamo kako je i završio kad ga Isus susreo kao uskrsli Gospodin na obali i rekao mu 3 puta, pitavši ga, ljubiš li me, Petre? Ljubiš li me? Ljubiš li me stvarno? Znamo kako je završio Petar. A mi? Ljubimo li ga? Pitala sam se i jučer i danas. Zašto su odvojeni ti blagdani u katoličanstvu i pravoslavlju? Zašto Gospodina u razmaku od 1 dana 2 puta razapinjemo, 2 put ga stavljamo na onaj križ i 2 put prolazi istu patnju? Tako je mala udaljenost u kilometrima, pogotovo na Balkanu. Pogotovo tako je mala udaljenost kad svi živimo na istom prostoru, svi smo ista djeca Božja, ali različite obrede imamo. I ne mogu reći da to razumijem, ne mogu reći ni da to mogu onako prihvatiti kao dijete Božje, jer jednostavno dijete ne razumije zašto se ljudi odvajaju. Zašto prisvajaju svak svoju vjeru kao da je jedina ispravna? Zašto, Gospodine? A istog te slavimo, istog te krunimo, isto ime veličamo, istog kralja krunimo, isto uskrsnuće štujemo, veličamo i hvalimo kao majka. Ista majka. Kud ide ovaj svijet? Ako su razlike među tvojim najbližima do tebe, ako se mi ne možemo izmiriti, pomiriti, jedni druge prihvatiti, ako moramo se dokazivati ko vjeruje više, bolje, jače, tko je iskreniji, vjernik ili lakovjernik. Zašto, Gospodine? I dokle? Dokle tako? Dok god smo podijeljeni, znamo tko vlada nama. Koliko god se mi zaklinjali da smo najbliži pri oltaru. Koliko god blagovali tvoje tijelo, a iz crkve izlazimo nepromijenjeni. Nešto tu ne štima. Nešto ne štima ako vršiš obrede, a vazda si isti. Zato, Gospodine, svim pravoslavnima želim sutra doista razdragan, najradosniji Hristos uskrsnu, a istinu uskrsnu. A nama katolicima želim najmilosrdnije Božje milosrđe. Najbjeliju bijelu nedjelju
Želim najčistije protoke krvi i vode. Želim te snopove bijele i crvene da nas prožmu, da nas osvijeste, da nam posvijeste istinu, ali ne u razumu, nego da nam se srce okupa. Pa neka bude preplavljeno svim našim ljudskim neistinama, lažima, nevjerama, sumnjama, krivnjama. Neka sve to spere. Tvoja božanska, milosrdna kupelj. Neka nas podrže u tome zagovori svih svetih koji su te štovali, oče ljubljeni, koji su te štovali kao božansko milosrđe u Sinu Isusu Kristu. Dvije slike postoje, koju god da pogledaš milosrdnoga, svaka će ti isto reći. Na tebi je samo da odgovoriš: Isuse, uzdam se u tebe. Isuse, uzdam se u tebe, molim te. Isuse, uzdam se. Petnaesti travnja 2023. U pravoslavlju se štuje Velika subota, a u katoličanstvu dan uči Bijele nedjelje, nedjelje božanskog milosrđa. Mirjana Franc Benci.